Energije punog mjeseca u Djevici, 27. februara, autor Josipa Andrić. Otvoren je portal punog mjeseca i uticaj smjenjivanja energija se već osjeća. Mnogi imaju problema sa glavoboljom, smušenošću, probavnim tegobama, nesanicom, teškim otečenim i bolnim nogama i sakupljenju tekućine u organizmu. Energije ovog punog mjeseca su prilično jake. Osjetljivost i nervoza će biti naglašena i pojačana, a isto tako i mogućnost sukoba. Svi na nižoj vibraciji će teže podnositi ove energije. Nekako im poslovi neće ići sa lakoćom. Šta god da obavljaju, bit će puno teže i sa puno grešaka, a isto tako i pojavljivat će se različite prepreke ovih dana, čak i u rješavanju jednostavnih starih problema i dogovora. Naglašeno je puno uznemirenosti oko materijalnog, vanrednih troškova, štete, osjećaja pesimizma, a niti u emotivnim odnosima neće biti idealno par ovih dana. Svima na višoj vibraciji ove energije će biti poticaj i doživljet će ih sasvim drugačije. Njima će pak ići s lakoćom sva rješavanja, nove mogućnosti, prilike i dobice su tu. Mogućnost novog posla i promjene u poslu, izuzetno povoljni pregovori i dogovori i realizacija planova. Ovaj pun mjesec će osvijetliti bitnu temu u vašim životima i u narednom periodu to područje će zasijati, odnosno pokrenut će se realizacija i ispunjenje planova. Mnogima će se odraziti na područje posla i zdravlja, no nemojte zaboraviti da su ovo energije i oproštaja, pa će mnogi oprostiti nekome nešto ili se oprostiti sa nečim starim, požuriti, dovršiti započeto do kraja mjeseca, jer tada ih energije uvode u potpuno novo, u buđenje, u živost i u stvaranje. Ovo su izuzetno produktivne energije. Mora biti sve organizovano i pažljivo. Rješava se jedno po jedno, gdje nema mjesta površnosti. Mnogi će se posvetiti svom zdravlju, donijeti nove životne navike, a ovo je i vrijeme kada je izuzetno povoljno napraviti detoks organizma. Isto tako, mnogi će zaviriti u sebe introspektivno, shvatiti svoju cjelovitost i svoju mudrost, povezati se sa sobom, otkriti svoje vrijednosti i sposobnosti i nakon dužeg perioda koji je bio poprilično težak i u ograničenjima krenuti u promjene, sada sa vjerom u sebe i spremni na promjene i početak novog. Globalno ove energije isto najavljuju nastavak i pojačan bunt i proteste protiv ograničenja i mjera, traženja prava slobode rada, a ni četiri elementa neće mirovati, pa po svijetu će biti oluja, poplava, požara, vulkanskih aktivnosti i potresa. Šaljemo vam ljubav, autor Josipa Andrić, treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.